sam Karla Bačić-Jelinčić i imam 40 godina. Pa zapravo se sjećam sasvim normalno, kao da imam bilo koje druge godine. Inače je dobro, čak možda bolje nego, kad si mlađi, mislim da te mori puno više problema u smislu, ne više problema, ali više si opsjednut sobom, više si obuzet sobom, više razmišljaš o sebi, a mislim da u jednom trenutku se samo razmišljaš o tome kako ćeš se dobro osjećati, a ne da nađeš odgovor na neko pitanje. Pa jako sam se promijenila. Najviše sam se promijenila zato što u međuvremenu sam dobila kćer koja sad ima 4 godine. Dakle, to je bila najveća promjena. Mislim da je to zapravo jedan sasvim drugi život. Nakon što postaneš roditelj, ako to zvuči kliše, mislim da svima koji nisu roditelji to zvuči užasno dosadno, kao šta dobra ga radite, to kod kuće što je tako komplicirano. Ali stvarno se promijeni u smislu da počneš manje razmišljati o sebi, što se nadovezuje na ovo prije pitanje, počneš manje razmišljati o sebi, a počneš razmišljati više o svom djetetu, o tom drugom biću i kako bi ono bilo sretno i što bi njega usrećilo, a ne nužno što bi tebi bilo na prvom mjestu da biraš, ali zapravo to više nije važno zato što tebe sad usrećuje to što tvoje dijete usrećuje. Tako da je to, više se ne možeš ni sjetiti način na koji si razmišljao prije 10 godina. U tom je stvar. Dakle, kao da ti se mozak potpuno promijenio. Da, ja sam željela biti majka. Nisam znala kako mislim da se to dogodi i kada mislim da se to dogodi, zato što mislim da kao i dosta moje generacije sam patila od boljke. To će biti jednog dana, kao imam još puno vremena. Zapravo nemaš toliko puno vremena, ali onda jednostavno imaš sreće. I onda shvatiš da je to zapravo jako velika sreća, da se to dogodi kako treba i da je sve u redu. Ali da, znala sam da želim, samo nisam nužno planirala cijelo vrijeme kada će to biti, ali znala sam da će se to dogoditi. Pa zapravo uopće ne gledam sebe u njoj. Ja baš nju gledam kao nju i rijetko kada, ako ikada mi padne na pamet da ju gledam kao nekakva produžetak sebe ili odraz sebe. Ne, baš ju vidim kao totalno zasebno biće, ne vidim baš. Sigurno bi mogla naći nešto svoje u njoj, ali mislim da čak to i ne tražim. Divna. Sara je jako pametna, iako naravno sve mame kažu za svoju djecu da su... Nemoguće je jednoj majci odgovoriti za svoje dijete da je bilo šta drugo nego divno. Zato što smatram da su zapravo sva djeca, da su jedno najdivnija bića na svijetu. Ta njihova, kakva je Sara, dakle ta spontanost i ta zaigranost i nevinost i oduševljenost sa svijetom. Dakle, nema još ni trunke onog umora od svijeta koje dobivaš kad odrastaš. Neki put mi je to tužno, razmišljam da će odrasti i da više neće biti tako sretna sa svakim trenutkom u kojem je sretna samo zato što je to taj trenutak. Onaj trenutak kad ne razmišlja ni što je bilo prije, ni što je poslije, nego je totalno sada. To je ono što je, prekrasno kod djece. Meni se čini da sam dosta različita od svoje majke. Ona je emotivni tip i ja ne volim izljive emocija. Mislim da možda čak zbog toga dolazimo dosta u konflikt. I uopće različitog smo karaktera naprosto. I ja bih htjela da sve bude mirno, da sve bude... da se previše ne uzburkavaju u emocije, da se mi dogovorimo i tako dalje. Pretpostavljam da smo
obje dosta posvećene svoje djeci, odnosno svom djetetu. Kao što je ona bila posvećena meni, tako se meni čini da sam ja posvećena svom djetetu. Pa, rekla bi da me formiralo kao drugačiju ličnost to rođenje kćeri, ali opet ne mogu reći da moja ličnost uopće nije bila formirana do njezinog rođenja, to bi bilo prilično teško postići. Ne znam, ne mogu reći da me ja ne bi mogla reći da me jedan događaj formirao, ali pretpostavljam da nas sve do neke granice ipak formira djetinjstvo. Kako smo odrastali u djetinjstvu, recimo, ne znam, moji roditelji su razvedeni, sigurno je to imalo nekako dosta utjecaja na taj način na koji sam se ja formirala i moji odnosi sa ljudima. Mislim da ljudi koji odrastu u velikim obiteljima, do ljudi koji odrastu u malim obiteljima ili sa jednim roditeljem, mislim da imaju drugačiji odnos prema svijetu. Prema svijetu, prema prijateljstvima, prema vezama, prema tome da li su introvertirani ili ekstrovertirani. Naprosto mislim da to ima puno veze. Ali sad mislim da je to svaki pojedini slučaj jako kompliciran. Ja mislim da su žene potlačena većina u svijetu i u Hrvatskoj još uvijek. Mislim da je ogroman jaz još uvijek između muškaraca i žena, iako se to obilježava kao nekakvim feminizmom i feminizam je kao nekakva prljava riječ. Ali ja stvarno mislim da je feminizam nekakva borba za jednakost, a ne sad protiv muškaraca za žene. I mislim da još uvijek živimo u patrijarhalnom društvu. Mislim da će trebati još puno godina da bi se mi uopće približile toj jednakosti.